Dobar dan, dragi četvrtaši, dobrodošli u novu video lekciju. Današnja tema nam je poštar. Molim vas, pripremite svoj pribor. To je udžbenik iz hrvatskog drugi dio, bilježnica, olovka i gumica. Pokušajte sada otkriti nepoznatu riječ. Radi se o jednom zanimanju. Prije toga promotrite vozila kojima se služi čovjek koji radi to zanimanje. Tu imamo kombi, električno vozilo, skuter, električni bicikl i obični bicikl. Tko se koristi tim vozilima da bi ljudima dostavio pošiljke? Poštar, tako je, bravo. Poslušajte sada pjesmu Zvonimira Baloga. Poštar, Zvonimir Balog. Svakog dana od stana do stana poštar raznosi vijesti. I dok torbu ne isprazni, nema kad ni sjesti. Jedni iz Japana pišu da nam poštom šalju kišu. Drugi pišu iz Kanade kako se topole sade. Netko pita iz Europe kako žive antilope. Iz Njemačke, iz Berlina, nekome se javlja strina. Trećem čača iz Bihaća piše da je kratkih gaća. Četvrtome javlja djed da mu je sjekira pala u med. A poštar iz moje ulice, neki pjegavi Vlatko, donio je pismo debelo i slatko. To jednom trogodišnjaku piše tata iz Bona, dugo pismo od samih bombona. Djeco, kako ste doživjeli ovu pjesmu? O čemu ona govori? O poštaru, tako je, bravo. Prolazi li vašom ulicom poštar? Kako on izgleda? Kojim prijevoznim sredstvom se koristi? Sada vas molim da otvorite svoje bilježnice, napišete naslov i autora i probate odgovoriti na ova pitanja iznad zelene ploče, pa ćemo zajedno provjeriti odgovore. A evo i mogućih odgovora. Što raznose poštari? Poštari raznose pismo u kojima su vijesti. Iz kojih zemalja stižu vijesti? Vijesti stižu iz Japana, Kanade, Njemačke, te Bosne i Hercegovine. Kako se zove poštar kojega spominje pjesnik? Poštar se zove Vlatko. Kojim ga pridjevom pjesnik opisuje i zašto? Opisuje ga pridjevom pjegavi, jer ima pjege na licu. Odakle je poslano debelo i slatko pismo? Debelo i slatko pismo poslano je iz grada Bona u Njemačkoj, a poslao ga je otac svome malom sinu i to mu je poslao slatkiše u pismu. U pjesmi se spominju tri grada i jedan kontinent. Nabroji ih. Spominju se gradovi Bihać u Bosni i Hercegovini, Berlin i Bon u Njemačkoj, te kontinent Europa. Bravo, djeco, lijepo ste riješili ovaj zadatak. Otvori sada 26. stranicu udžbenika i promotri kartu Hrvatske. Sa desne strane pišu nazivi krajeva Hrvatske. Iz kojeg kraja Hrvatske ti dolaziš? Probaj sada na crte pored karte napisati pravilno nazive krajeva Hrvatske. Pazi na veliko početno slovo. Provjerimo sada zajedno odgovore. Imamo kod grada Čakovca Međimurje, imamo kod grada Koprivnice Podravinu, kod grada Krapine Hrvatsko Zagorje. Pazite, u riječima Hrvatsko Zagorje, z u riječi Zagorje, ide malo, zato što to nije ničije vlastito ime. Istra ide veliko i tu su gradovi Poreč i Pula. Gorski Kotar, k ide malo. Lika, Dalmacija i Slavonija. Bravo, djeco, lijepo ste riješili ovaj zadatak. I za kraj jedna zanimljivost. Sjećate li se lektire Poštarska bajka iz drugog razreda koju je napisao Karel Čapek? U toj lektiri jedan poštar Francek
je našao svoju ljubav Maricu. Ne biste vjerovali, ali i u Hrvatskoj postoji poštarska bajka, samo što ona nije bajka, nego je to stvarno. Čitajte ovaj novinski članak i doznajte priču o poštaru Vladimiru koji je pronašao svoju ljubav. Do sljedeće video lekcije, pozdrav!